Evo, danas smo na Vladi predstavili konačan prijedlog zakona o trgovini i tim konačnim prijedlogom zakona utvrđuje se pravo radnika u trgovini na tjedni odmor i ono što je najvažnije, balans između privatnog i poslovnog života, što je našim građanima, to su pokazale i sva istraživanja javnog mnijenja koja smo proveli, jako važno. Radno vrijeme u trgovinama regulira se na način da su trgovine i blagdanom, nedjeljom zatvorene, a ovim konačnim prijedlogom zakona predlaže se da 16 nedjelja u cijeloj godini bude radnih nedjelja. I tu smo u odnosu na prvo čitanje zakona makli iz izuzetaka koji su predviđeni pekarnice. To smo napravili iz razloga što smo slušali i sve rasprave koje su bile na odborima u Hrvatskom saboru, ali i na samoj plenarnoj sjednici u Hrvatskom saboru, ali i nakon konzultacija sa određenim pravnim stručnjacima. Mi smo i kroz raspravu u Hrvatski sabor vidjeli da postoji, mogu slobodno reći, jedan opći konsenzus oko ove teme. Mislim da svatko ima pravo na neradnu nedjelju. Od 118 tisuća radnika koji su zaposleni u trgovini, 86 tisuća su žene. Prema tome, to su oni radnici na koje smo najprije mislili kada smo krenuli u reguliranje rada nedjeljom. I mislim da i svi trgovci, svi zaposlenici u trgovini će sa ovim prijedlogom zakona biti zadovoljni. Pazite, evo, ja sam u trgovačkih lanaca svašta doživio zadnje vrijeme. Od nekih sam doživio vrhunsku korektnost, kao što su primjerice Konzum, KTC i Tomi. Prema tome, gledajući te svijetle i pozitivne primjere koji su primjerice ministarstvu dostavili sve podatke o kretanju cijena proizvoda, vjerujem da će oni, a i da će ih i drugi slijediti, na prvo mjesto staviti radnika, jer poanta ovoga zakona je omogućiti svakome da provede nedjelju sa svojom obitelji i da se pojača i kvaliteta privatnog života. Nitko od trgovaca neće propasti zato što će nedjelja biti neradna. U ostalom, KTC ne radi nedjeljom, pa vidite da oni dugi niz godina uspješno posluju i da imaju zadovoljne radnike. A zadovoljan radnik je temelj bilo kakvog poslovnog uspjeha, bilo kojeg poduzeća, neovisno ili trgovac ili neki drugi. Ali imamo i dovoljno inspektora da kontroliraju da se ne dogodi ovo o čemu ja govorim. Ako bude bilo kakvih nepravilnosti, budite sigurni da će sve državne službe reagirati po tom pitanju. Mi smo reagirali snažnim paketom mjera prošle godine, upravo kako bi čuvali standard naših građana, ali i kako bi pomogli našem gospodarstvu. I onda pomalo bizarno djeluju, moram to tako reći, o obrazloženja pojedinaca da cijene rastu, primjerice raste cijene energenata, što je potpuno promašeno. Vi imate situaciju sa naftnim derivatima koju mi kontroliramo već duži vremenski period. Svi ti poslovni subjekti koriste energente. Kod nas je dizel 2 kune jeftiniji trenutno nego što bi bio da nema mjera Vlade. A prošli tjedan sam govorio da smo jeftiniji kada govorimo i o benzinu i o dizelu u odnosu na sve zemlje u okruženju, pa i Bosnu i Hercegovinu. Prema tome, Vlada je tu, djeluje, radi, ali očito postoje neki akteri na poslovnoj sceni kojima nikada nije dosta, koji žele ostvarivati još veće razine dobiti, što je njihovo naravno pravo. Međutim, mislim da svi naši građani trebaju donositi odluku i ići tamo kod onog kupovati koji u trgovačke lance koji su prema njima korektni. Prošli sam tjedan rekao da ću osobno uvijek prije kupiti i u Konzumu, i u KTC-u, i u Tomiju, nego u bilo kojem drugom trgovačkom lancu koji nije bio u stanju dostaviti podatke ministarstvu.